Evo, dobro jutro. Probudili smo se ovdje u našem kolibi u Eko parku Zelinkovac. Podno planine Lisine. Evo, bit će dole u opisu sad videa. Sve ovo je Eko zoni Zelenkovac. A sada ćemo se tu malo prošetati. Pa da vidite kako ovo izgleda lijepo. Evo, znači ovo tu. To je naša bila koliba. Imamo tu dole malo jezerce. Idemo sad malo prošetati. Svježe je jutro. Kako se tu potoci slijevaju. Slijevaju ovo jezero. Unutrašnje skolibe. Snimio. Gore su kreveti. Ovdje je WC. Ono gore je Dimitar. Vidiš, on već lože vatrić. A to je ona glavna kuća. Da.
Svako je plano. Kako je ladno. Svako je dobro, voda. Nevjerojatno. Koje osvježenje. Koje osvježenje, da. To je suština izgleda. Tu se ide dobro klisi. 7 km. Evo, ovo je Crni fantom. S nam je bio prvu noć. Ej, gdje si? Odi. Ja. Gdje si bio? Ej. Evo ga, sad će vam dobiti svoju porciju. Evo, to je sad zadnje mjesto, kamp. I dole je sad Zelenkovac.
onu gore na toj strani. Ona se je otvorena, vidiš, gori je Plahinski mer. I ovo tu lijevo, čisto, ovo. I sad kao tamo, Da. kao lijevo, gledajte kako ti čekirano. Evo. Evo sad se spuštamo do naše kolibe. Jel treba njega nahraniti. Evo, to je sad taj centar. Sad ćemo snimiti panoramu tu sa dronom. I to je to. Onda napuštamo Zelenkovac. Idemo na Vrela Sane. Nadam se da ste uživali s nama. I lijep pozdrav do sljedećeg puta. Inače on se nalazi na magistralnoj cesti Mrkonjić grad, Glamoč, Livno. Nedaleko od Mrkonjić grada, mjesto Podbrdo se skrene u pravcu Glamoča lijevo. To je to, lijep pozdrav do sljedećeg puta.